Hvala lijepa gospodine predsjedniče, gospođe i gospodo zastupnici. Kao uvod u svoje pitanje spomenut ću samo da gotovo na dnevnoj bazi, a od popularno zvanih zviždača iz gradske uprave, ali ponajviše iz holdinga i javnih poduzeća dobivam informacije, vjerujem da je većina točna, možda su neke i netočne, o brojnim nepravilnostima, nezakonitostima i sličnim radnjama kada je u pitanju funkcioniranje i gradske uprave i tih poduzeća. Prije samog pitanja, jedan video zapis, odnosno jednu montažu sam dobio jučer, pa ću je rado prikazati. Potrudili su se ljudi. Evo, možete isključiti. Aha, dobro. Evo, moje pitanje glasi, s obzirom na brojne nezakonitosti i nepravilnosti u zagrebačkim cestama, zašto gradonačelniče niste voditelja zagrebačkih cesta Juricu Krležu predložili za nagradu grada Zagreba? Hvala vama, zastupniče. Odgovor će dati gradonačelnik Tomislav Tomašević. Izvolite. Što se tiče vašeg videa, ja bih vas zamolio da taj video proslijedite meni i upravi holdinga. Mi ćemo provjeriti apsolutno svaki navod koji tamo piše, jer mi, za razliku od prethodne administracije i vlasti, imamo nultu toleranciju na korupciju. Ukoliko je išta od ovog točno, a vrlo lako ćemo to provjeriti kroz interne kontrole holdinga, internu kontrolu grada, jer postoji GPS na svakom vozilu, i ako je išta od ovog točno, i ako je itko koristio službeno radno vrijeme ili materijale ili strojeve za bilo kakvu nečiju privatnu korist, vjerujte da će biti sankcionirani, jer mi takve stvari ne trpimo. A što se tiče zagrebačkih cesta, i bit će uhićenih, polako. Ja vjerujem u pravdu, ona je spora, ali stiže. Još jednom, pitaću vas samo, 17. travnja su zagrebačke ceste proizvele 400 tona asfalta ove godine, a ugradili su 200 na Sljemenskoj cesti. Evo, provjerite gdje je preostalih 200. Što se tiče zagrebačkih cesta, već sam odgovorio. Znači, ima jako puno prijava koje su netočne, ali svaku od tih prijava provjerimo, jer imamo nultu stopu tolerancije na korupciju. I provjerit ćemo i ovaj vaš video. Za to postoji interna kontrola u holdingu, a postoji bome i kontrolni ured grada Zagreba koji provjerava bilo kakve prijave, bilo po mom nalogu ili na svoju ruku po prijavama građana ili drugih radnika.